Poput mnogih legendi i priča o duhovima iz tako udaljenih krajeva svijeta, informacija o Hojerverdeu teško je ući u trag. Ali činjenica da tamo postoje informacije stvara priču vrijednu slušanja. Akcija se događa 1923. godine u džungli Brazila. Kada su gosti sela Hojerverde ušli u selo, odmah su se začudili koliko je sve mrtvo. Za razliku od drugih sela u okolini, kojima je živjelo najmanje 600 ljudi, niko nije šetao ulicama. Znakovi koji lepršaju na vjetru i nemirni koraci posjetitelja, to je bilo sve što se moglo čuti. Kad su prošli pokraj lokalnih kuća i pogledali kroz prozore, odmah je bilo očito da nešto nije u redu. Nikoga nije bilo na vidiku. Vrata i u nekim slučajevima prozori su bili otvoreni, ali nisu oštećeni. Policija je poslana iz bliskog grada, a ubrzo su u grad došli istražitelji da pregledaju selo, zgradu po zgradu. Kad su stigli u gradsku školu, pronašli su pištolj koji je, prema nekim verzijama priče, još uvijek mirisao na barut. Oružje je odnijeto na ispitivanje. Zatim su istražitelji pogledali tablu na kojoj su bili ispisane riječi: nema spasa. Pregled vatrenog oružja pokazao je da je ono zaista ispaljeno nedavno, možda samo dan ranije. Počele su potrage za 600 seljana koji su nestali u Hojerverdeu, ali nisu pronađeni tragovi prisutnosti lokalnog stanovništva. Danas se smatra neriješenom misterijom u Brazilu i dobro poznatom narodnom pričom u većem dijelu Južne Amerike. Novinski izvještaje o Hojerverdeu smatraju se vrlo izmišljenim pričama o duhovima, ali sa obzirom na promjenjivu političku klimu u Brazilu 1923. godine, moguće je da je grad evakuiran kako bi se izbjegao sukob sa pobunjeničkim gerilicama ili na neki drugi način. Ali politička evakuacija nije rijetkost, posebno u Južnoj Americi u 20. stoljeću. Oni koji napuste selo uvijek završe na drugom mjestu. Da su samo napustili selo, gdje bi otišli? Drugi tvrde da je selo možda napadnuto, a stanovnici odvedeni ili ubijeni. Ovo svakako ostavlja misteriju, jer u školskoj kući nisu pronađeni nikakvi tragovi nasilja, osim pištolja, i niko od stanovnika nikada nije pronađen. Fotografije sela iz 1923. godine mogu se naći na internetu, ali se ne mogu provjeriti. Selo danas ne postoji, iako to nije čudno za mala sela i naselja u unutrašnjim džunglama Južne Amerike, gdje politika, klima, pobunjeničke grupe i aktivnosti povezane s drogom redovno dovode do njihovih uništenja ili napuštanja.